davno postojala je šumica u kojoj su u svom tajnom naselju živjela malena stvorenja, a zvali su se štrumfovi. Pučko otvoreno učilište i grad Mali Lošinj 23. prosinca 2013. godine poklonili su najmlađim Lošinjanima najpopularniju dječju predstavu Štrumfove. Interaktivna predstava Tajna Lumenove knjižice uvela je sve prisutne u plavi svijet tih omiljenih stvorenja i otkrila neotkrivene tajne, jer je Štrumpf Lumen odlučio svima pokazati svoju knjižicu u koju je vrijedno zapisivao zanimljivosti o svojim dragim prijateljima Štrumfovima. Ono što je najviše oduševilo svu djecu i njihove roditelje na predstavi sa Štrumfovima bila je mogućnost potpunog sudjelovanja. Dakle, svi prisutni imali su priliku sudjelovati u predstavi i tako postati dio ove štrumfastične priče. Nakon predstave organizirano je fotografiranje sa Štrumfovima, u čemu su djeca posebno uživala. Voditeljica predstave je rekla: Predstava Tajne Lumenove knjižice jedna je od predstava elementarne animacije. Osmislili smo predstavu u biti kao jednu u nizu od naših predstava, interaktivnih predstava za djecu, i baš sa Štrumfovima, jer smo iskreno znali da film dolazi, da će biti iznimno popularni, i evo pokazalo se da smo zaista pogodili. Klinci ih vole, tate i mame ih vole, svi ih jako vole, i evo već po skoro godinu dana nastupamo sa predstavom diljem Hrvatske. Bili smo u brojnim shopping centrima, hotelima, gostujemo, uveseljavamo mališane i stvarno evo, drago nam je vidjeti da su svi s njima jako oduševljeni, baš kao i ovdje evo u Lošinju. Drago nam je što smo gostovali, što smo vas pozvali, i evo, nadamo se da će biti svima lijepa uspomena povodom blagdana.